Danas je završena rekonstrukcija dijela ulice Slobode od bulevara Ivana Crnovića do Hercegovačke ulice i ta rekonstrukcija podrazumijevala je kompletnu modernizaciju svih podzemnih instalacija, ugradnju nove javne rasvjete, također sadnju primorskog hrasta, 13 stabala primorskog hrasta. Dakle, dobili smo zaista jednu modernu ulicu u Podgorici. Ono što je ključna poruka i ključna vijest danas jeste da je ova rekonstruisana ulica Slobode, rekonstruisani dio će biti pješačka zona i mogu slobodno tako da kažem da su automobili ovdje odvozili svoj počasni krug i više ih neće biti. Također, ističem i naglašavam i sa velikom radošću da ćemo odmah nakon proslave 21. maja krenuti i u nastavak radova u ulici Slobode, dakle od ovog mjesta do hotela Hilton, sa jasnim ciljem, sa jasnom ambicijom da cijela ulica Slobode bude pješačka zona. Mislim da je to velika vijest i vrlo značajna vijest za sve stanovnike Podgorice i da se toj vijesti svi raduju. Naravno, moram napomenuti da naš sekretarijat za saobraćaj vrlo pažljivo planira kako će se odvijati saobraćaj nakon toga da niko od mještana centra grada i naravno privrednih subjekata koji su ovdje zastupljeni da ne bude ugrožen. Također naglašavam da već u narednih dana, ja se nadam već u srijedu, da počinju radovi i u ulici Bokeškoj, dakle Bokeška ulica i po završetku radova i Bokeška ulica će biti pješačka zona. Dakle, u kompletno svojoj dužini. Dakle, kao što vidite, korak po korak ovaj grad ide u pravcu stvaranja što većeg broja pješačkih zona i što većeg broja zelenih površina i zelenih oaza. Također, ono što mi je sljedeći plan i što će također biti odmah nakon proslave Dana nezavisnosti jeste početak radova i u Vučedolskoj ulici. Za razliku od Bokeške ulice Slobode, Vučedolska ulica i ulica Karađorđeva bit će ulice takozvanog zone umirenog saobraćaja. Dakle, bit će moguć saobraćaj, ali naravno bit će tu, ovako da kažem, usporivači, tako da jednostavno da bezbjednost svih onih koji prolaze tim dijelom bude na najvećem mogućem nivou. Podgoricu transformišemo u jednu zaista zelenu prijestolnicu. Iz srca tvojih mladića, zaljubljeni u ljepotu, Gorice i Ljubovića, evo ti pjesma kućo naša. Iz srca tvojih mladića, zaljubljeni u ljepotu, Gorice